Sudbinska ljubav je često ljubav koja se nalazi neposredno u našoj blizini, ali još uvijek nismo svjesni da smo je pronašli. Da je baš to ono što smo čekali još od samog početka. Ali kako prepoznati da je to osoba koja vam je suđena? Da je to sudbinska ljubav koju ste tražili i konačno pronašli? Pa lako. Postoje 4 znaka koja su sasvim dovoljna da budete sigurni kako ste upoznali. Ili ćete tek upoznati osobu koja će vas voljeti najviše na svijetu. Prvi znak. Prošli ste dug period samoće. Kada je čovjek sam, ima dovoljno vremena da razmisli šta želi i koga želi u svom životu. I onda se jednostavno navikneš da se ne vežeš brzo i da ne želiš dati priliku prvom muškarcu koji naiđe. Sve dok se ne desi ono nešto. Ono što se zove sudbina. Kada se pojavi osoba koja vas osvoji bez ijedne jedine riječi, dovoljno je da vas pogleda i već vam je toplo oko srca. E to je ljubav koja će se tek desiti. Odnosno, ljubav koja će trajati do kraja života. Drugi znak. Privlačite jedno drugo. I ne mislim samo na fizičku privlačnost, već i onaj osjećaj koji imate u grudima. Kao da su vaše duše povezane. Kada pogledate tu osobu, postajete svjesni da je vrijedilo biti sam do tog trenutka. Jer u tom trenutku shvatite kako bi svi drugi bili pogrešni. Ne može svako pogledom da ubrza otkucaje vašeg srca. Ne može svako bez riječi da vas ubijedi kako je stvoren samo za vas. Kada to doživite, znajte da je to onaj pravi i ne tražite dalje. Nema potrebe. Treći znak. Imate osjećaj kao da već poznajete tu osobu. Imate osjećaj kao da je to vaša druga polovina sa kojom biste mogli pričati satima. A to je sve zato jer postoje ti neki dobri ljudi čiju dobrotu vidiš u očima. I odmah razumiješ. Odmah ti je sve jasno. Čak i da ne znaš njegovo ime. Čak i da nemaš pojma odakle je i ko je. Budiš siguran da želiš tu osobu u svom životu. I to za cijeli život. I četvrti znak. Dešavaju vam se zanimljive slučajnosti. Slučajno ga viđate na raznim mjestima. Slučajno vam padne na pamet 100 puta dnevno. Slučajno čujete razne priče o njemu. Ali znate šta? To i nije slučajnost. To je sudbinski znak na koji itekako morate obratiti pažnju. Ima neko gore na nebu koga ste molili da vam pošalje ljubav.
i ko vam je dao ljubav. Mislite malo o tome.